Njegova brzina pri dobročinstvu. Jednog dana je došao u džamiju, prošao ispred džemata i stao na namaz. Nakon toga je odmah prekinuo namaz i otišao užurbano i uznemireno ka svojoj sobi. Toliko je bio uznemiren i uzbuđen da bi onaj koga je vidio pomislio da ide ka požaru. Malo kasnije je došao. Nije ostalo ni traga od prijašnje uzbuđenosti. Prošao je ispred i predvodio ljude u namazu. Kada su ga nakon namaza ashabi upitali za uzrok malo prijašnje uzbuđenosti i uznemirenosti, ovako je odgovorio: malo prije su mi donijete neke stvari da bi ih podijelio siromasima. Ja sam zaboravio da ih podijelim. Baš kada sam stao na namaz, sjetio sam se. Nije mi se svidjelo da klanjam namaz dok mi se u kući nalazi takav imetak. Otišao sam i rekao Aiši da podijeli taj imetak. Eto, ovo se zove pobožnost. Eto, ovo se zove profinjenost. Eto, ovo se zove bogobojaznost. I eto, ovakva je njegova veza sa ovim svijetom. Iako mu se mnogo puta dunjaluk nudio i želio ga natjerati da ga prihvati, on ga je svaki put odbijao svojom rukom.